Na ovogodišnje izdanje Divlje lige prijavilo se ukupno 29 momčadi. Prošle sezone naslov prvaka osvojio je Cavtat, koji je nakon četveraca bio uspješniji od momčadi FAN K2O rezultatom 9-8. Od toga imamo 23 potvrde nastupa. Imamo 6 još nedoumica, ćemo to, ostavili smo da potvrde do ždrijeba, koji će biti u ponedjeljak u 18 sati u Starom gradu. Svih 8 nositelja je potvrdilo nastup u ovogodišnjoj Divljoj ligi, što znači da će preostale ekipe igrati kvalifikacije za 8 mjesta koliko ostaje za popuniti u glavnom turniru. Kvalifikacija će prema riječima Vlašića krenuti 1. kolovoza ovisno o vremenskim uvjetima. Ove godine ovisi o situaciji koronavirusa i u ovom trenutku je teško reći hoćemo li uopće uspjeti početi, ali evo, nadamo se, ovaj prvi skalin ćemo napraviti. Prijave smo zaključili, ždrijev u ponedjeljak, imat ćemo tada i raspored, onda ćemo naravno vidjeti hoćemo li uspjeti krenuti. Plan je da Divlja liga ove sezone počne na Belviju, ali do konačne potvrde pričekat će se još neko vrijeme. Jedino što se trenutačno zna jest da će se ždrijeb održati u ponedjeljak od 18 sati ispred Kneževog dvora. Detalji natjecanja mogu se pronaći na službenoj stranici divljaliga.com.